Svečanoj sjednici općinskog vijeća Orašje prethodilo je polaganje vijenaca i paljenje svijeća kraj oba spomen obilježja u gradskom parku u znak sjećanja na sve poginule i umrle branitelje. Načelnik općine Marijan Oršolić je u svom govoru na sjednici istaknuo najvažnije općinske projekte u ovoj godini. Pročistač vode u Kostrču. Investicija vrijedna preko 3 milijuna maraka. Radi se o projektu koji treba osigurati pitku i zdravu vodu. Nešto što naši građani nisu nikada do sada imali. Puštanje u rad očekujemo do kraja ove godine. Drugi projekat, izgradnja Doma zdravlja u Orašju. Zajedničkim sredstvima općine, vlade Županije Posavske, vlade Federacije BiH i vlade RH. Završetak radova se očekuje do kraja iduće godine, a vrijednost investicije iznosi oko 2,3 miliona maraka. Izgradnja zgrade za socijalno zbrinjavanje s predviđenih 25 stanova, investicija vrijedna oko 1,8 miliona maraka. Na sjednici su uručena i javna priznanja općine Orašje za doprinos i uspjehe u radu i djelovanju te razvitku i ugledu općine. Plaketama su nagrađeni Županijska bolnica Orašje i poduzetnik Drago Živković, a javno priznanje počasni građanin općine Orašje dobio je Dragan Čović. Naš cilj je vrlo jasan bio i ostao. Naš dom, naš narod i naša domovina. Taj cilj se treba u cijelosti realizirati i kroz našu Posavinu. Zbog tog sam naglasio da i Orašje i čitava ova Posavina mora biti samoodrživa, a na nama je da im to osiguramo fiskalno, organizacijski i na svaki drugi način. S te strane, u mjeri koje sam ja uspio, s pozicije koje sam obnašao u proteklom tom vremenu, doprinijeti, uistinu mora biti sretan. Ja ću i dalje s radošću dolaziti ovdje, pomagati. Na dan oslobađanja Vidovica 23. listopada bit će položeni vijenci i služena sveta misa za poginule branitelje kraj spomen obilježja u Vidovicama.